Novac, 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 novca uvijek ima, budim se i liježem s osjećajem obilja, osjećam se odlično i svaki dan sve bolje. Zdravlje, ljubav, obilje, to je moja svakodnevica, idem na zimovanja, ljetovanja, moj život je jedan predivan praznik. Kada radim, to je sa žarom, novac mi pristiže i lako ostaje u mom životu, ja imam talent za stvaranje para. Love ima na svakom koraku i uvijek je ima na mom računu. Obožavam osjećaj kad si kupujem bez razmišljanja ono što poželim. Obožavam lakoću s kojom stvaram, kreiram svoj život i uvijek imam novca da ostvarim svoje snove. Ja sam inspiracija ljudima oko sebe. Moja energija privlači obilje u moj život. Ja znam stvarati, znam se i odmarati. U mom životu ima mjesta za sve moje želje i snove. Volim sve što mi moj novac omogućuje. Uživam u financijskoj neovisnosti. Predivno je biti ja. Ja sam magnet za novac. Novac mi pristiže sa svih strana. Fantastično se osjećam. Toliko me krenulo u životu. Tako mi je normalno osjećati obilje. Osjećati se bogato, kupovati bez razmišljanja. Osjećati se lagano. I znati da novca uvijek imam više nego što ga mogu potrošiti. Mogu živjeti svoju pravu, kreativnu prirodu. Stvaram novac s lakoćom, radošću. Ja sam bogata osoba. Moj je život čisto obilje. Što god da radim, stvaram vrijednost. Meni prirodno leži da uvijek imam novca. Novac je energija, a moja životna energija je sjajna i snažna, što privlači još više novca u moj život. Osjećam se uspješno i to donosi još više novca u moj život. Moje su akcije uspješno usmjerene prema stvaranju još više novca. O, volim taj osjećaj obilja, bogatstva. Volim razvijati nove načine na koje novac dolazi u moj život. Sada više uopće ne moram raditi za novac. Radim ono što volim iz čistog zadovoljstva. Sviđa mi se kako živim svoj život. Sviđa mi se svaki moj dan. Uživam u onome što stvaram. Novac prati moju energiju s lakoćom i svaki dan ga imam sve više. Obilje je moje drugo ime.